Što su ovi TikTokovi dobri. Priroda grupa. Aha, I toliko da je Srbija bolja od one grupe Hrvatske. aha, Kosovo je Srbija. Bez smrdi. aha. A čo meni, spasi me. NANI?! Ušao sam. Čemu je problem, prijatelju? Ja li to opet ne srpski mafijaš, a? Maltretira me ovdje već uru vremena. Hello, darkness, my friend. Ja sam srpski mafijaš. I nisi još vidio moje nove moći.